Tako je, brate, ova državna u sredinu, partijska, desno, republička... Svojim dijelima i osebujnim izrazom Abdulah Sivran dao je poseban, originalan pečat i prepoznatljiv duh bosansko-hercegovačkoj književnosti, filmskoj umjetnosti i uopće kulturnoj sceni ove zemlje. Jedan je od najznačajnijih scenarista u kinematografiji bivše Jugoslavije i Bosne i Hercegovine, čije su replike postale dio kolektivnog pamćenja. Među tim filmovima su i Kuduz i Završeni krug reditelja Ademira Kenovića. Jedna od rijetkih pojava ili osoba koja će ostati upamćena, on će dati temelj ovom vremenu. I mislim da će na neki način, koliki god je gubitak to što je on otišao, dobitak njegovog postojanja je neizmjeran. Mnoge javne ličnosti opraštaju se od Sidrana na društvenim mrežama. Oglasio se i poznati reditelj Emir Kusturica, koji sa Abdulahom Sidranom potpisuje neke od kultnih domaćih filmova. Mislim da će mnogo potoka poteći sa Bjelava, bujičnih voda sa Vratnika, mnogo će bara u Hrasnom nastati i nestati. Mnogo će vode proteći, mnogo kiša pasti, mnogo zima i ljeta proći, dok se ne pojavi takav talenat kao što je bio Abdulah Sidran. Bio je jedinstven po mnogo čemu. Otišao je pjesnik koji je najbolje poznavao duh svog naroda, pisac i scenarista koji je budio zaboravljene mirise, kaže naš sagovornik, a njegov prijatelj, književnik, novinar i publicista Ruždija Ađović, autor nedavno objavljene knjige Sidran, Živjeti, svjedočiti epohu. Svaki taj trenutak je meni bio dragocjeni, njegovi savjeti, njegove nevjerovatne emocije, pa i njegov tersluk, ono kad se nekad onaj... Ali toliko, sve sam to zavolio kod njega i ja sam njemu veoma zahvalan da me pored toliko novinara, pisaca, meni ukazao povjerenje da uradim knjigu o njemu. Jutros je usred ljeta. Njegov književni opus obilježila su brojna djela. Njegova knjiga Kost i meso, objavljena krajem 70. godina prošlog vijeka, spada među same vrhunce bosansko-hercegovačke i regionalne poezije. On se tu pokazao kao pjesnik modernog senzibiliteta i velike vještine, a te su pjesme ostale u svim antologijama. On u jednoj pjesmi o Bašeski, baš o toj knjizi Kost i meso, govori: noća, jutros je snijeg pao težak i mokar, plaču za prepaštene bašte. I to se desilo baš čas njegove smrti. Evo vidite, oko nas pada mokar i težak snijeg, a te zaprepaštene sarajevske bašće plaču za Sidranom. U filmu Kuduz Sidran se prvi put pojavljuje ispred objektiva kamere, i to u željezničkoj uniformi, kada je u svojoj filmskoj epizodi igrao rođenog Amiću, uposlenika željeznice, kojeg je spominjao u otkupu sirove kože. A mora li se bolan sanjat ono čega nema,